Slavi Boga ti dušo moja i njemu rado služiti. Veličaj njega svim srcem svojim, jer pun je vječne milosti. Na križ on dade sina svog, da vidiš da te ljubi tvoj Bog. Već sad na zemlji ti možeš naći spasenja dar u Bogu svom, nebesku radost u svom životu, na putu za svoj vječni dom. Ohvali njega dušo ti, jer on te spasi po milosti. Slavi Boga ti dušo moja, svom snagom svojom dan i noć, za dobra mnoga i za spasenje, jer on nad grobom ima moć. Dobrotom svojom vodite u carstva svoje gdje blista sve. Aleluja, nek bude slava Gospodu. Jer ste kupljeni skupo, proslavite zato Boga u tijelu svojemu i u duhu svojemu. 1. Korinčanima 6. poglavlje 20. redak. Proslavite Boga. Učenik mora shvatiti vezu između jednostavnog načina življenja i snažnog uma. Sami odlučujemo hoće li našim životom upravljati ili tijelo. Svaki mladi čovjek mora odlučiti kako će oblikovati svoj život. Učenici moraju upoznati sile s kojima se suočavaju i utjecaje koji određuju karakter i nečiju budućnost. Neumjerenost je neprijatelj kojega se svi moraju čuvati. Da bismo pronašli korijen neumjerenosti, moramo tražiti dublje od uživanja alkohola i duhana. Besposličenje, besciljnost ili loše društvo mogu pripremiti put neumjerenosti. Često se ti uzroci mogu naći za obiteljskim stolom, u obiteljima koje se smatraju strogo umjerenima. Sve što remeti probavu, što nepotrebno uzbuđuje duh ili bilo kako oslabljuje organizam, narušavajući ravnotežu umnih i tjelesnih sila, slabi nadzor uma nad tijelom i tako navodi na neumjerenost. Pad mnogih darovitih mladih bića može se pripisati neprirodnim prohtjevima koji su bili izazvani štetnom prehranom. Pozornost posvećena rekreaciji i tjelesnoj kulturi ponekad će naravno prekinuti redovit tijek školskog rada, ali taj prekid neće biti stvarna smetnja. Osvježavanjem uma i tijela, jačanjem nesebičnog duha i povezivanjem učenika i nastavnika vezama zajedničkih interesa i prijateljskog druženja, utrošeno vrijeme i napor bit će stostruko nadoknađeni.
obilje subotnjeg mira, radosti, ljubavi i Božih blagoslova želim svima u ovom svetom Božjem danu.